Treba li cijepljenje djeteta biti pravo izbora roditelja? Nova nagrada za televiziju Zapad. Izložba Melite Kraus ogledalo čudesnog. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Roditelji se danas sve češće pitaju treba li cijepiti svoju djecu, što sadrži cijepivo, te u kojoj mjeri je ono štetno ili nije. Pa tako u svakodnevnoj praksi raste broj odbijanja cijepljenja djece. Tako se ponovno pokrenula rasprava treba li cijepljenje djece biti pravo izbora roditelja. Članovi građanske inicijative Cijepljenje pravo izbora, koja se bori za pravo izbora na cijepljenje, odnosno ne cijepljenje vlastite djece, ističe kako je u većini zapadnih zemalja cijepljenje preporučeno, ali zakonski neobavezno, za razliku od Hrvatske. Tako smo pitali građane Zaprešića što oni misle, treba li cijepljenje djece biti pravo izbora. Mislim da ipak država, mislim da znaju bolje, ali vidim da je to sad polemika oko toga, ali ne znam baš, ne znam što bi rekao da drugačije, jel? Pa gledajte, do sad smo to uvijek radili, bilo je sve u redu, pa zašto ne bi dali? Ne znam zašto se to ljudi tako protive. Mislim da se trebaju djeca obavezno cijepiti. Zakon to mora riješiti, niko drugi. Kao i većina ispitanih građana, važnost cijepljenja ističe i Iva Kupek-Pandurić, liječnica obiteljske medicine. Cijepljenje je jedna od mjera koje može spasiti najviše života, pogotovo malih dječjih, od kad je uopće uvedeno cijepljenje. Vjerojatno se već i zaboravilo kako su puno male djece prije umrlo, i beba i male djece, od bolesti koje smo skoro i zaboravili. Naprimjer, difterija, tetanus, to su sve bolesti, ospice, koje se više zapravo ni ne nalazimo jer se djeca od njih cijepe. Cijepljenje nije 100%-na sigurnost da dijete neće oboljeti od neke bolesti, no ona opet ima svoje prednosti. Cijepivo nije uvijek 100% učinkovito, znači neka djeca se mogu cijepiti ili bolesna ili jednostavno iz nekih razloga kod neke djece cijepivo i ne izazove imunitet u određenoj mjeri ili ne potpuni. Tako da često i kad se djeca koja su cijepljena mogu možda i oboliti od nekih bolesti s kojih su cijepljena, ali će vrlo često biti i kada ta bolest manje izražena. Onda će ga ipak možda u manjoj preboljeti sa puno manje komplikacija. Kako cijepljenjem ne štitimo samo život vlastitog djeteta, nego i tuđeg, upitali smo građane bi li pustili svoje dijete da pohađa razred ili grupu s djetetom koje nije cijepljeno. Ne bi. Ne bi pustio, nek bude tamo gdje je cijepljeno, nek bude, zašto bi drugi ugrožavao zdravlje mog djeteta koje sam ja cijepio. Bi poslao bi ga. Mislim da ne bi pustila, da ne, protiv toga sam. I smatram da treba obavezno, da je to bolje za djecu u svakom slučaju. Svaku bolest ima određen postotak cijepljenih jer nema se bolest kuda širiti. Ali recimo, zna se da recimo preko 90% treba biti procijepljenost djece. Uvijek postoje djeca koja se ne smije cijepiti iz raznih razloga ili ne mogu ili su alergična na neku komponentu cijepljenja. I mi se svojim cijepljenjem štitimo i njih. Primjer što se može dogoditi kod niske razine procijepljenosti imali smo prilike vidjeti prošle godine u Rumunjskoj, kada je od ospica umrlo 17 djece, dok je više od 1000 oboljelo od te izrazito zarazne bolesti. Televizija Zapad dobila je godišnju novinarsku nagradu iz područja zaštite na radu, a urednici Petri Maničić nagradu je dodijelio Zavod za unapređivanje zaštite na radu. Uz dodjelu nagrade održano je i savjetovanje, primjeri dobre prakse u području zaštite na radu. U povodu Svjetskog i nacionalnog dana zaštite na radu u prostorima Hrvatske udruge poslodavaca održano je savjetovanje primjeri dobre prakse u zaštiti na radu i dodjele godišnje novinarske nagrade u području zaštite na radu. Među nagrađenima bila je Televizija Zapad. Drago mi je što je Televizija Zapad u roku manje od 4 mjeseca osvojila drugu nagradu. To zapravo samo znači da smo dosljedni i kontinuirani i da stvaramo dobar i kvalitetan program koji zapravo gledatelji prepoznaju jer nas je zapravo na ovaj natječaj pozvala jedna gledateljica koja je zapravo saznala za natječaj, onda je pozvala da se jedan tako dobar kvalitetan prilog treba vidjeti, a zatim i nagraditi. Dodjelom nagrada želi se istaknuti upravo važnost medijskog praćenja tema iz područja zaštite na radu.
Drago mi je što su Zavod za unapređivanje zaštite na radu i Hrvatska udruga poslodavaca osmislili godišnju nagradu za novinarske radove koji promiču zaštitu na radu. To potvrđuje da je to zaista važna tema jer je zdravlje zaista najvažnija stvar kako u privatnom, tako i u profesionalnom životu. Odluka da se nagrada za televizijsko novinarstvo dodijeli upravo emisiji Pravo kroz život za prilog zaštita na radu leži u širokoj, objektivnoj i kvalitetnoj obradi same teme. Tako da zapravo smo tada se bavili i ozljedama koje su vrlo česte, nekakvim propisima koji zapravo omogućavaju ili ne omogućavaju neke stvari trudnicama. Pitanje je bilo koliko ljudi zapravo koriste laptop, a trebali bi, ne znam, 4 sata dnevno, a ako koriste 8 sati, jesu li zapravo sigurni? I to su sve neke stvari o kojima ljudi zapravo ne razmišljaju, a trebali bi pogotovo kada je u pitanju zdravlje na radnom mjestu. Nagradu za najbolju obradu teme u tiskanim medijima dobila je Gabriela Galić iz Novog lista. Umjetnica Melita Kraus ljubiteljima umjetnosti predstavila se izložbom Ogledalo čudesnog. Svoju vizualnu prepoznatljivost stekla je maštovitošću koju s jedne strane temelji na židovskoj tradiciji, a s druge strane na poniranju u unutarnji svijet. Izložbu možete pogledati do 7. svibnja. Jedinstveno ogledalo svoje duše i svoje nedosanjene snove ljubiteljima umjetnosti pokazala je Melita Kraus, umjetnica koja je svojim djelima oduševila posjetitelje Zagrebačkog muzeja suvremene umjetnosti. Ja ne mogu govoriti da li mi se sviđa ili ne, ja ju osjećam, a ne nekakva. Ono što je malo prije Melita vam rekla, mislim, ta ljepota se naprosto pretvori u emocije. Mene je to uvijek kod nje oduševljavalo. Iznimno kompleksan jedan opus, prožet jednom iskrenom duhovnošću i ukotljenošću jednu tradiciju slikarsku Čagala i drugih umjetnika, ali prije svega jedna iznimna autentičnost i iskrenost. Bajkoviti prikazi židovskih motiva oduševili su i kustosicu izložbe. Te njezine živopisne priče, ti njezini snovi, ta njezina inspiracija ne samo svijetom oko nje, nego njezim unutarnjim svijetom je zapravo ono koje je jedinstveno i takvih umjetnika stvarno nema mnogo i zato mi je evo bila čast uistinu napraviti njezinu izložbu i smatram da bi se trebalo više pažnje posvećivati upravo umjetnicima koji istražuju ono duboko u njima samima, a to su umjetnici koji pripadaju jednoj grani umjetnosti o kojoj se ne govori baš mnogo, a to je umjetnost outsidera. Umjetnica je s nama podijelila priču iza naslova izložbe te zašto inspiraciju pronalazi u židovskoj tradiciji. Taj naziv je prema jednoj knjizi jednog francuskog nadrealiste koja me inače nadahnjivala dok sam bila mlada. Zapravo svi ovi radovi na neki način graniče sa fantastikom u literaturi. Moj život se isprepliče sa bajkama, ali nekako ono što me najviše nadahnjuje su priče fantastike. Evo, uz to možemo vezati tu židovsku simboliku, nekakve židovske mitove i tradiciju nekakvu, pa zašto vas baš to inspirira? Pa gledajte, ja sam židovka i izbor mitova koje čovjek bira na neki način je povezan sa životom. Naravno, židovski mitovi su univerzalni mitovi, kao i svaki mit koji ima nekakvu poruku, univerzalno. Izložba ostaje otvorena do 7. svibnja, a više o umjetnici saznajte u subotnjoj Kulturami. Što se sve dogodilo na području policijske postaje Zaprešić slijedi u policijskom izvješću. Evo dakle, što se tiče policijske postaje Zaprešić i događanja za dan 20. travanj, zabilježili smo dva događaja, pa evo krenimo redom. Jučerašnjeg dana 8.28 zaprimljena je dojava kako je na jednoj obrazovnoj ustanovi u Zaprešiću došlo do otuđenja kamere. Policijski službenici izišli su na mjesto događaja, utvrdili su da je nepoznati počinitelj najprije izbacio iz ležišta tu kameru koja se nalazi na toj ustanovi i nakon toga je otuđio. Drugi događaj koji smo izdvojili, isto tako jučerašnjeg dana, u 12.49 zaprimljena je dojava da je u Zaprešiću došlo do provale u jednu obiteljsku kuću. Ophodnja izašla na mjesto događaja, potvrdila navode, dakle nepoznati počinitelj ušao u obiteljsku kuću, odakle izvršio krađu stvari. Naši krim službenici su izvršili
očevid na tom mjestu, provode kriminalističko istraživanje vezano za taj događaj. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sljedeći ponedjeljak u 17 sati, a do tada, doviđenja.